Poštovani gledatelji, nastavljamo sa drugim dijelom objašnjenja što je to masonerija, što su to masoni ili framasoni ili slobodni zidari i njihova tajna društva i kakav program ili agendu imaju i koji su ciljevi svjetske masonerije. I naglasio sam da je svjetska masonerija najveći neprijatelj hrvatskog naroda, da je masonerija kriva za genocid nad hrvatskim narodom u Bleiburgu i na križnom putu 1945. godine, za komunističku diktaturu pod kojom je hrvatski narod patio 45 godina, za partizanske ratne zločine i za četničke zločine u NDH u Drugom svjetskom ratu, za osnivanje prve Jugoslavije, i za djelovanje, za negativno djelovanje biskupa Josipa Jure Strossmayera protiv vođe nacionalnog pokreta oca domovine Ante Starčevića u hrvatskim zemljama, u Trojednoj kraljevini, u Austro-Ugarskoj monarhiji u drugoj polovici 19. stoljeća. I jugoslavenski pokret je izravno, dakle, ide, dakle, izravno niz laku programu svjetske masonerije o poništenju nacionalnog identiteta jednog naroda, o uništenju nacionalne države, o uništenju domovine, znate, i obitelji, i vjere. I Sveta Rimokatolička crkva je najveći neprijatelj svjetske masonerije, bila i ostala do dana današnjeg, bez obzira što je crkva infiltrirana od masona, pa imamo i biskupe i kardinale koji su masoni, koji znači nisu katolici, jer ne možete sjediti na dva stolca, to dragi Bog ne dozvoljava. Dragi Bog, svemogući Bog, stvoritelj, on traži od čovjeka da se opredijeli između dobra i zla, zato mu je i autorizirao slobodu izbora nakon pada u istočni grijeh. Stao sam kod onog dijela gdje slobodni zidari tvrde da su oni savršeni, a da su svi drugi ljudi nesavršeni, tako da na nas gledaju kao na nesavršene, što bi značilo da se masoni drže nad ljudima, to jest točno onakvima kako Adolfu Hitleru predbacuju da je njemački narod držao ili Njemce da je držao nad ljudima, što je apsolutna laž, što niti nacionalsocijalistička ideologija, politika i pokret nisu tvrdili. Na kraju krajeva on je kontaktirao sa mnogim predstavnicima drugih nacija i rasa. Ne? Ja ću samo podsjetiti da je imao pakt sa Japanom. Japanci su druge rase od bijele rase. Imao je susret sa vođom indijskih nacionalista u Vučoj Jazbini i dogovorio konkretnu suradnju. Javili su se 10.000 dragovoljaca, indijaca koji su se borili u SS jedinicama u Francuskoj. Tako da je to laž slobodnih zidara o Adolfu Hitleru i Njemačkom Rajhu. Ne? I sad ćemo nastaviti. Moj izvor je pomoćni biskup Atanasius Schneider. Pomoćni biskup, inače, ne znači da je to jedan biskup koji bi bio ispod drugih biskupa, naprotiv, pomoćni biskup je ravnopravan sa svim drugim biskupima. Ne? On je po položaju ravnopravan sa svim drugim biskupima. Samo malo da to pronađem. Znači, da. Na latinskom se to kaže episcopus auxiliaris, na njemačkom Weihbischof, ne?
I on će sad sudjelovati isto na ovoj svjetskoj sinodi u Rimu, zajedno sa papom Franjom. Sveti otac Pio je tu sinodu već stavio žig na nju i rekao da je to sinoda nečistih, ne? Jer vidimo po ponašanju mnogih biskupa i kardinala da oni nisu katolici, jer oni imaju takve luđačke prijedloge ili zagovore da to nije normalno, kao na primjer blagoslov pedera i lezbijki, znate, to je šamar Bogu i svima, svim pravim katolicima. I već se zapravo dogodila, nažalost, opet šizma u Njemačkoj, što nije normalno, a sve što nije normalno dolazi od đavola, ne, jer su oni već imali jednog Martina Lutera, kojemu se đavo, da tako kažem, poslao u njegov mozak, znate, da budem sad, nažalost, prost, i koji je praktički osnovao novu crkvu, znači, koja je postala ne samo konkurent, nego neprijatelj svetokatoličkoj crkvi. Nastali su i ratovi između protestanata i katolika, to je sve đavolska posla bila, ne. I u tim ratovima su ginuli nevini njemački katolici i protestanti, cijela obitelji. Nastalo je veliko klanje, kako u njemačkim zemljama, u njemačkom rajhu, tako i u Francuskoj kraljevini i tako dalje. Znači, to su već pokušaj svjetske masonerije da izvrše, dakle, pripremu za ono, to su već konkretni napadi na katoličku crkvu. Ne? I sad ću ja nastaviti. Znači, htio sam reći da će pomoćni biskup Atanazij Schneider također sudjelovati na ovoj svjetskoj sinodi i on zaziva pomoć dragog Boga, dakle, u molitvi da se dogodi, da zaustavi sve te heretičke biskupe i kardinale u svom samoubilačkom pohodu na svetu katoličku crkvu. Ne? Evo, pročitao sam podatak da samo 31% katolika u Njemačkoj, na primjer, vjeruje u uskrsnuće u tijelu. Znači, samo trećina katolika vjeruje da je Isus Krist uskrsnuo i da će svaki katolik koji se kaje za svoje grijehe i oprašta drugima, da će od Isusa Krista, milosrđem Isusa Krista, dobiti život vječni i to u tijelu. Što je porazno, to znači da 2/3 katolika u Njemačkoj i nisu više katolici. Jer je uskrsnuće je ono suštinsko i najvažnije u kršćanstvu, jer kad ne bi bila istina da je Isus Krist uskrsnuo od mrtvih i to u tijelu, onda cijela naša kršćanska vjera ne bi imala ama baš nikakvog smisla. Tako da su se 2/3 njemačkih katolika opredijelila za besmisao i oni se nalaze na putu da izgube život vječni. Znate, to je katastrofa i tragedija. I takvo je stanje svugdje na zapadu među kršćanima i katolicima. Ne? Mislim da sam vam spomenuo podatak od egzorcista, to su oni koji istjeraju demone, koji imaju za to dozvolu od svog biskupa, da je u Italiji godišnje 60.000 novih opsjednutih ljudi. Ne? Evo nastavljamo. Objašnjenje, znači, naših neprijatelja. Slobodni zidari su neprijatelji u konačnici cijelog čovječanstva, a posebno kršćanskog svijeta, to jest Božjih izabranih naroda, to su svi kršćani na svijetu, a nukleus kršćana i onaj izvorni Izrael, ne, se nalazi na zapadu. To su Amerikanci, to su Englezi, to su Francuzi, to su Danci, Njemci, Italijani, to smo mi Hrvati, to su Slovenci, Poljaci, Šveđani i tako dalje, ne? Znači svi europski narodi. Ne? I vlada veliko otpadništvo od vjere,
a to zahvaljujući djelovanju svjetske masonerije. Inače, tog otpadništva od vjere ne bi bilo ni približno u tom volumenu, znate, ili ga uopće ne bi bilo, ne. I objašnjavam ove pojmove kao što je masonerija ili slobodno zidarstvo, a to su globalisti, to su međunarodni bankari, zato da taj pojam ne izaziva strah, jer nema mjesta strahu. Mi, ljudi, možemo globaliste, to jest masone ili slobodno zidarstvo, tući kad god mi to želimo, to jest kad god se opredijelimo između dobra i zla za dobro. Da slijedimo, znači, Boga stvoritelja, nebeskog oca, njegovog jedinog sina iz Krista i Duha Svetog. Slobodno zidarstvo teži neovisnošću od Boga stvoritelja, od istinskoga Boga, kakav nam se predstavlja u Svetome pismu. I to u biblijskoj knjizi Postanka ili knjizi po Mojsiju, ali kakav nam je predstavljen u evanđeljima, u četiri evanđelja i u biblijskoj knjizi Otkrivenje i tumačen u Svetome pismu u Starom Zavetu od Božjih proroka. Vjera i ideologija slobodnog zidarstva jest da čovjek stupa namjesto Boga i da čovjek odlučuje što je dobro, a što je zlo. Zamislite. U slobodnom zidarstvu obožava se takozvanog velikog majstora ili meštora ili graditelja svijeta. Vete, graditelj svijeta. Pa tko je ovaj svijet stvorio, izgradio? Samo Bog stvorite, znate, a nikakav Lucifer i nikakvi demoni, znate, to je bezobraština par excellence. Gradite je svijeta koji je uistinu pali anđeo Lucifer, kojega masoni obožavaju i drže ga dobrim, a Boga drže zlim. Pogledajmo koliko je mozak slobodnih zidara izokrenut. Dakle, potpuno ludilo, znate. Potpuno ludilo, ne. Slobodni zidari ili masoni Slobodni zidari ili masoni prodavali su u svijet financija i politike, i to korupcijom ili podmićivanjem i ucinama. Oni se ponašaju kao talijanska mafija i na tome prevarantskom i zločinačkom načelu i funkcioniraju. Počiniti ubojstva za slobodne zidare nije problem, jer kada ubijaju, onda misle da ubijaju ubojice, zamislite, jer kršćane drže ubojicama. Slobodni zidari su nastavljači antičkih filozofija, kainitskih društava, više boštva i kananskih bezbožnih, odnosno nevjerničkih naroda, koji djecu i odrasle žrtve žrtvuju na oltaru đavola. Doslovno kolju ih, znate. Papa Pio VIII. Definirao je slobodno zidarstvo 1829. godine. Citiram. Radi se o sotonskoj sekti koja demona ima za svoga boga. Ponovit ću. Radi se o sotonskoj sekti koja demona ima za svoga boga. To je inače potvrdio disident, da tako kažem, masonerije, čovjek koji je napustio slobodno zidarstvo. Henry Makov, on je američki židov i on je sa slobodnozidarske vjere u đavla prešao, to je konvertirao je na katoličku vjeru. Time se spasio. On je potvrdio ovo što je Papa Pio VIII definirao. Dakle, on je potvrdio, pošto on insider, ima insidersko znanje, da slobodni zidari štuju đavla, to jest palog anđela Lucifera. Ne? Biće slobodnog zidara nalazi se u perverziji, nastavlja biskup Atanaziju Schneider, rimokatolički biskup Atanaziju Schneider. Dakle, biće slobodnog zidara nalazi se u perverziji, to jest u izokretanju Bogom danoga stvaralačkog reda.
U kršenju Božjih zakona, visoko pozicionirani masoni u hijerarhiji lože vide istinski napredak čovječanstva. Umjesto Božjeg otkrivenja stupa tajna slobodnoga zidarstva i čovjek samoga sebe uzdiže kao neko božanstvo namjesto Boga. To vidjeli smo još u starome Babilonu, tako da takozvani pokret masona New Age ili novo doba nije novo doba, nego već viđeno staro doba upakirano u novo ruho radi mazanja očiju javnosti. To sam inače spomenuo u svom videu o Francuskoj revoluciji, koja je revolucija masona, gdje sam nabrajao one najveće i glavne zločine koje su masoni počinili u Francuskoj revoluciji nad francuskim narodom i nad katolicima u Francuskoj i nad Svetom katoličkom crkvom. Slobodno zidarstvo jest perfektna anticrkva. Sve teološke, čudoredne ili moralne osnove katoličke, dakle Bogom otkrivene i objavljene vjere i njegove crkve, jesu izokrenute suprotnosti. Slobodno zidarstvo jest klica političkog totalitarizma, dakle komunizma. Predsjednik John F. Kennedy, John Fitzgerald Kennedy, je masoneriju ili globaliste držao opasnijom od komunista. Filantropija, humanizam, intelektualnost i tolerancija ili snošljivost jesu atraktivni pojmovi masonerije s kojima se kiti, ali i zastire svoje pravo demonsko lice. S odbijanjem nadnaravnoga Božjeg otkrivenja, slobodni zidari odbijaju i prirodni zakon što vodi u totalitarizam. Slobodni zidari su ti koji su svijetu kroz korupciju, pošto upravljaju sa središnjim bankarskim sustavom i drže monopol na tiskanje novca, oni su podmitili kompletan politički sustav u jednom društvu i u jednoj naciji i njegovoj državi, njezinoj državi. I tako su prodali i u obrazovni sustav koji oni drže vrlo važnim da ga mogu kontrolirati. I tako oni uče našu djecu, znate, da nije Bog stvorio čovjeka, nego da je čovjek nastao evolucijom, kako je tvrdio inače teolog Charles Darwin, kojemu su izgleda demoni izokrenuli njegovu pamet, pa je on došao do zaključka da je čovjek nastao od majmuna kroz evoluciju. I to se svidjelo masonima i odmah su to prihvatili. To jest, to čak stoji i u židovskom Talmudu, vjerovali ili ne. I tamo stoji da je zemlja stara, ne znam, 13, nešto milijarda godina, znate. A u Bibliji piše i u knjizi Postanka da je svijet nastao za 6 dana, da je Bog stvorio ovaj svijet za 6 dana, a 7. dan je odmarao. I taj 7. dan je onda postavio kao zakonom određeni praznik ili blagdan, zapravo, ne, kada i čovjek treba odmarati i posvetiti taj dan Bogu, moliti se, čitati iz Biblije, u obitelji, ići na svetu misu i tako dalje, ne. Slobodni zidar i filozof iz Ženeve, Jean-Jacques Rousseau, reče: čovjekov život nije samo dar prirode, nego uvjetovani dar države. Eto vi to. Šta su ovi filozofi sve mudro bili u stanju izreći, a da su ostali živi. Politički društveni anarhizam, odbijanje reda u društvu i poticanje nereda, jest fenomen koji utjelovljuje duh slobodnog zidarstva pod geslom red iz kaosa. Radi se o stvaranju novog poretka po programu slobodnog zidarstva nakon rušenja kršćanskog poretka. Odite na YouTube i pogledajte si videe o pljačkama u Americi. Po statističkim podacima je su Amerikanci u 7 američkim državama 2022. godine
ukrali stvari iz robnih kuća i trgovina u vrijednosti od preko 300 milijarda američkih dolara. I te pljačke su sustavne, upadaju čitave bande mladeži, od kojih je pola pod utjecajem droga, ali i odrasli ljudi, također mnogi od njih pod utjecajem opojnih sredstava. Stotine ljudi upadaju u robne kuće, stražari ili redari su potpuno bespomoćni, znate, ono, mogu biti sretni da ih rulja ne linčuje i gledaju kako drsko i onako sa smijehom na licu, znate, ono, pokvarenim, hrpu stvari u onim kolicima izvoze van i stavljaju, trpaju svoje džepove. Ne? I to vam je anarhija. Dakle, masonerija potiče anarhiju. I toga će biti sad i u Europi uskoro. Jer sve što se događa u Americi ne prođe puno vremena pa se prelije u Europu. Jer su Amerika i Europa spojene kao po zakonu spojenih posuda zbog tog središnjeg bankarskog sustava. Ne? A od tog bankarskog sustava se otkačio Adolf Hitler i Treći Rajh. Tako je i NDH imala svoju vlastitu valutu. I Hrvatska državna banka, koja je bila, dakle, središnja banka u Hrvatskoj, u Zagrebu, za vrijeme NDH se nalazila pod kontrolom vlade, a ne pod kontrolom Engleske banke u Londonu ili sustava federalnih rezerva u New Yorku. Ne? I zbog toga je izbio svjetski rat, što je Hitler njemački narod oslobodio od lihve, od kamate na kamatu, i učinio Njemce slobodnima. I Treći Rajh je uistinu bio, dok god je postojao, nezavisna država i njemački narod je bio suverena nacija u pravom smislu te riječi. Tako je i NDH i hrvatski narod u njoj je bio slobodan i nezavisan, što danas nije u Europskoj uniji. I sad pogledajmo. Ja ću sad navesti nešto što je pouka za kandidate u poredu drugi najviši položaj u hijerarhiji slobodnih zidara, znači taj 32. stupanj. Pouka za kandidate za taj stupanj, ne? Za drugi najviši stupanj u svjetskoj masoneriji. Ja ću sad citirati i molim vas dobro poslušajte ovaj dio. Prva topovska grmljavina nastala je kada si je Martin Luther stavio pobunu pameti u glavu. Druga topovska grmljavina dogodila se kada je u Americi objavljeno da sva ljudska vladavina proizlazi iz naroda, to jest iz demokracije, kada se autoritet vladanja dobije isključivo od naroda. Treća topovska grmljavina se dogodila kada su u Francuskoj revoluciji objavljena ljudska prava formulacijom sloboda, jednakost i bratstvo. Jer ključno što se u Francuskoj revoluciji dogodilo je da je kralj skinut s vlasti i onda je ubijen, a kralj je bio nosioc Božje vladavine. Dakle, francuski kralj je bio Bogom dani vladar. I to su slobodni zidari znali i zato su mu išli odseći glavu, što je tipični sotonizam. Ne? Jer su znali da je on Bogom dani vladar bio. A oni su neprijatelji Boga, znate. I sada imamo i pouku za kandidate za najviši položaj u hijerarhiji slobodnog zidarstva za 33. stupanj škotskog ritusa. Ne? Opet ću citirati. Niti zakon, niti vlasništvo, niti religija smiju odlučivati o čovjeku. Zakon, vlasništvo i religija ubijaju čovjeka. Zavjetovali smo se da ćemo se ovim ubojicama osvetiti na najstrašniji način. Oni su neprijatelji u svezi kojih smo se zavjetovali voditi rat bez obzira na cijenu.
Religija mora biti stalna meta naših napada. Kada uništimo religiju, onda ćemo zakon i vlasništvo imati na raspolaganju za nas, tako da ćemo moći regenerirati društvo i to preko lešava tih ubojica, uspostavljajući slobodnozidarsku religiju, slobodnozidarsko vlasništvo i slobodnozidarski zakon. Znači, kao što možemo primijetiti, slobodni zidari drže kršćane za ubojice, iako su oni, slobodni zidari, masovne ubojice. Posebno njihovi vođe 32. i 33. stupnja. Samo za njih su ove pouke koje sam ja sada pročital. Ne? I sad idemo u finish. Upute za uporabu pojma mason, ne? I njihovih ciljeva u tajnim društvima ili ložama. Veliki meštar, velike lože Rusije, slobodni zidar i socijalist Aleksandar Kerenski pokrenuo je revoluciju u Ruskom carstvu na 200. obljetnicu ujedinjenja slobodnih zidara u veljači 1917. godine. U prvom dijelu ovog videa sam praktički počeo sa obavješću o ujedinjenju 4 lože u Engleskoj u veliku ložu slobodnih zidara Londona. Ne? Znači, 200 godina nakon toga imamo revoluciju u Rusiji, ne? To nije slučajno. Na trećoj internacionali u Moskvi, nakon rušenja ruske nacionalne i kršćanske države u revoluciji, bolševici, to jest komunisti, Vladimira Ilića Ulijanova Lenjina, objasniše. Slobodno zidarstvo sa svojim tajnim društvima i tajnim sastancima predstavlja državu u državi. I to je taj takozvani deep state koji se danas spominje u Americi. I sve više i u Europi, to je ona močvara u Washingtonu koju Trumpovi pristaše žele isušiti. Ne? Oni znaju da su njihovi protivnici slobodni zidari koji upravljaju sa demokratskom strankom SAD-a koja je postala marksistička, ali svjesni su da ima jako puno masona na vodećim pozicijama u samoj republikanskoj stranci. Tako da su i republikanska stranka i demokratska stranka kao Coca-Cola i Pepsi-Cola zapravo. Ne? Ako bi uspjelo im odstraniti slobodne zidare, na primjer iz republikanske stranke, to bi već bio dobar početak za obračun sa globalistima u Americi. Ne? Bez toga to neće ići. Komunisti su u Sovjetskom savezu zabranili slobodna zidarska društva zbog religije slobodnih zidara, koju su kao i religiju kršćana držali opijumom za narod. Samo mali krug komunista znao je da su slobodni zidari izmislili revoluciju i stvorili socijalizam i financirali diktaturu komunističke partije, to jest totalitarni komunizam ili socijalizam, s obzirom da su međunarodni bankari u pravilu ujedno i slobodni zidari ili globalisti. Dana 11. travnja 2001. godine, znači prije 20 stoljeća, prije 22 godine, je veliki meštar velike lože Italije, Giuliano Di Bernardo, izjavio na televizijskom kanalu Radio Duo, citiram, slobodnim zidarom postaje se inicijacijom, u zagradi posvećenjem. Inicijacija je konstitutivni čin kojem se čovjeku dodjeljuje jedna dimenzija koju prije toga nije imao. Inicijacija je sveti čin, citat završen. Kako masoni imitiraju kršćane, tako analogno imamo u kršćanstvu krštenje koje je kod masona takozvana inicijacija. Kršćaninom se ne postaje s rođenjem, nego s krštenjem koje je sveti čin odbacivanja istočnog grijeha. Čovjeka se krsti u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Slobodno zidarstvo podupire seksualnu revoluciju i studentski pokret 1968. godine diljem europskih metropola i u Americi, ne, iz koje se razvila anarhija, pri čemu su ljevičari među studentima prosvjedovali protiv rata u Vijetnamu, ili točnije rečeno protiv američke vojne intervencije, ali ne i protiv vojnog napada komunista iz sjevernog Vijetnama na južni Vijetnam. O tome vidimo kako su ljevičari licemjeri veliki. Ne. U studentskim neredima 68. sudjelovali su slobodni zidari kao Pierre Simon, mjesta svinja u Parizu.
Slobodni zidar Pierre Simon bio je asesor ministrice zdravstva Republike Francuske Simone Jacob Veil, koja je u Republici Francuskoj legalizirala pobačaj. Godine 2012. nastavlja pomoćni biskup Atanasi Schneider, je franski list La Figaro objavio dosije o slobodnom zidarstvu i visoki dužnosnik jedne lože reče da su zakoni o legalizaciji pobačaja, zatim o istospolnim brakovima i eutanaziji bili prvo izrađeni u radionicama slobodnog zidarstva prije nego su putem političkih predstavnika podmićenih i lobijista implementirani u parlamentima. Prvi zakon o takozvanom pravu žene na pobačaj ili abortus donijela je totalitarna država Savez socijalističkih sovjetskih republika nakon revolucije. Znači, ako su slobodni zidari se sjetili da se treba legalizirati pobačaj kako bi se naštetilo čovječanstvo, kako bi se dovelo narode do demografske kuge, a same te jadne onda majke, matere, znate, i tako dalje, praktički privelo velikom grijehu, to jer je pobačaj ubojstvo, kao i sve one liječnike koje tome pomažu, medicinski tehničari, medicinske sestre, članovi obitelji koji nagovaraju na pobačaj i tako dalje. Svi ti ljudi gube život vječni ako se ne pokaju, znate. Eto. I sada ću vam pokazati taj dvorac, Chateau de Ferrière kod Pariza, u kojem je 12. prosinca 1972. održan sirealistični, bizarni iluminatski bal bračnog para Marie Helene i Gaia de Rothschild. Okupljenje svjetske samozvane elite s elementima okultizma i perverzije, znate. Spomenuo sam da je onaj osnivač bankarske dinastije Amschel Mayer Bauer Rothschild osnovao tajno društvo pod nazivom Red Illuminati, koji je onda njegov pomoćnik koji je za njega radio, bio je njegov agent, zato se uvijek govori o Rothschildovim agentima, to su direktni plaćanici od članova bankarske obitelji Rothschild. On je taj Red Illuminati onda osnovao i vrbovao je kršćane, prije svega protestante u taj red, u kojem su, dakle, na njegovom čelu bili židovi, židovski masoni. Ne? Na čelu sa članovima obitelji Rothschild, za koju, inače, Henry Makov tvrdi da masoni drže obitelj Rothschild za svetu obitelj. I po tome vidimo, pošto masoni kopiraju kršćanstvom, samo što onda to sve izokreću. Pošto postoje sveta obitelj, sveti Josip, sveta Marija i mali Isus, ne? Tako i oni imaju svoju svetu obitelj Rothschild pod navodnicima. Što je ono totalno perverzno i ježi se koža čovjeku. Ne? Evo, na tome okupljanju 1972. godine u dvorcu Chateau de Ferrière su gosti dobivali pozivnice s tekstom napisan na traške, koji se čita u zrcalu, a među njima su bili, na primjer, glumica Audrey Hepburn i umjetnik Salvador Dali, modni dizajner Yves Saint Laurent, slavna glumica Brigitte Bardot i drugi. Ne? Evo, pokazat ću vam sad taj dvorac. Na ovoj fotografiji koja je u crno-bijeloj tehnici i nije baš oštra, se možda ne vidi ta raskoš, ali to je jako veliki dvorac i dole vidite te perverzne goste, a možda je to i braće para Rothschild, ne znam, znate. Ali pogledajte sami. Imate te slike na internetu. Pa si ih pogledajte, to su slike u boji i novost je bila ta da je obitelj Rothschild, taj braće para Rothschild, dozvolio novinarima da uslikaju taj happening, znate. Jer se tu masonerija zapravo predstavila svijetu i rekla je, istina je da postojimo, to nije teorija zavjere,
mi kao masoni postojimo, evo nas, i mi smo ti koji smo perverzni i želimo vam zlo, a vi ne vjerujete, jer ste toliko naivni u svojoj vjeri, tolika vam je slaba, da prvom prilikom radije izdajete Isusa Krista nego da Isusu povjerujte i onda vjerujete nama, perverznjacima. Vidite, kako se ta žena obukla, to su jeleni rogovi, ne? U svakom slučaju nešto nenormalno, ne? I onda su gosti imali različite te različitu odjeću na sebi, maske i tako dalje, sa dva, tri lica, ili ovdje žena, to je živa žena, to nije lutka, koja je potpuno gola, samo evo par ruža na intimnim mjestima, dvojica se smiju. To je dakle sa tog partija u tom dvorcu, Chateau de Ferrière kod Pariza. Vidite, te fotografije imate na internetu. Idemo dalje. Ima još fotografija. Pogledajte koje su tu maske, kostimi. Sve nešto nenormalno. Đavolje, znate, pogledajte. I na ovom stolu je, su kristalne čaše, pije se šampanjac, neka hrane na stolu. Se nalazi lutka sa očarapljenim nogama, rukama, znate, lutka malog djeteta. To je na partiju. A ovdje dole vam je Salvador Dali, svjetski poznati umjetnik, otac nadrealizma, ne. Po Henryu Makovu su terorističko-revolucionalna tajna organizacija Illuminati se dakle nalazi na čelu svjetske masonerije ispod koje njene zapovjedi i naputke izvršavaju različite slobodnozidarska tajna društva poput organizacije Komitet 300 kao krovna organizacija na čelu sa engleskim kraljem, zatim Londonski kraljevski institut za vanjske poslove, skraćeno RIA, i njena američka podružnica u gradu New Yorku, CFR, ili Council on Foreign Relations, prijavljena službeno na, u općini Manhattan kao udruga, osnovana 1921. godine sa sjedištem, dakle, u općini Manhattan, na istoimenom otoku, u zgradi Harold Pratt House. CFR glasi kao think tank, što bi značilo kao društvo stručnjaka koje osmišljava američku vanjsku politiku i analizira geopolitičke vanjske odnose. To je znači privatna udruga koja servisira američku kuću. A kako to da bijelu kuću, ne? Ne američku kuću, nego bijelu kuću, znači američku vladu. A kako to da američka vlada sebi izabire privatne organizacije koja nju savjetuje, znate? O čemu se tu radi, ne? Znači tu vam je korupcija u pitanju, ne? Uz navedene organizacije, jedna daljnja slobodnozidarska organizacija jeste Trilateralna komisija koju je također osnovao židovski međunarodni bankar David Rockefeller s burze Wall Street. Bankari iz novčarske obitelji Rockefeller saveznici su bankara Rothschilda iz Londona i Pariza. Tajni red Illuminati od židovskog bankara Mayera Amschula Bauera Rothschild osnovao je njegov pomoćnik Adam Weishaupt, kriptožidov, znači tajni židov, s teološko-katoličkog bogoslovnog fakulteta i sveučilišta u gradu Ingolstadt u Bavarskoj kneževini, dana 1. svibnja 1776. godine, gdje će službeno i u Austriji, dakle na katoličkom području, biti i zabranjena kao opasna prevratnička organizacija. Na slobodnozidarskom konventu u njemačkom mjestu Wilhelmsbad došlo je 1782. godine do ujedinjenja snaga tajnog društva reda Illuminati sa tajnim slobodnozidarskim društvima iz Europe. Red Illuminati počeo s infiltracijom svojih kadrova u institucije Bavarske države, tako su Rothschildovi Illuminati ili agenti kao članovi državnog kolegija za cenzuru počeli zabranjivati katolička djela
a pogodovali su objavljivanju dijela prosvjetiteljstva. Dana 2. ožujka 1785. su bavarske vlasti zabranile red iluminati i iluminate i slobodne zidare imenovale kao izdajnike i protucrkvene agitatore. Kada je bavarski knez od Adama Weishaupta zahtijevao da javno pred senatom sveučilišta u Ingolstadtu izjavi vjernost katoličkoj vjeri, pobjegao je u slobodni grad Regensburg i dalje u Gotu pod zaštitu protestantskog vladara, gdje je dobio sinekuru dvorskog savjetnika. Dana 16. kolovoza 1786. su bavarske vlasti izdale čak i edikt o smrtnoj kazni za članove tajnog reda Iluminati, što je značilo da se vjerovalo kako se članovi toga tajnog reda i dalje sastaju i smišljaju prevratničke i terorističke planove. Naime, da red Iluminati planira prevrat u društvu, revoluciju i terorizam, vidjelo se iz tajnih spisa koje je Rothschildov i Weishauptov teklić imenom Lance nosio u Pariz, iz kojih se iščitavaju prevratnički planovi. Međutim, dok je jahao na konju, pogodio ga je grom kao iz vedra neba. To nije ništa slučajno. I ubio ga je, tako da je bavarsko redarstvo dobilo u posjed zastrašujući plan o rušenju kraljevskih dvorova u Europi. Pazite, to se dogodilo 4 godine pred Francusku revoluciju. Znači, bila je vremena da se spriječi revolucionare u činjenju kriminalnih djela, ali su ti katolički vladari bili toliko naivni da nisu vjerovali da je to moguće. Što znači da nisu bili dovoljno u vjeri, znate. I vidite koje su strašne posljedice, ne? Kada čovjek nije budan, a kaže nam Isus Krist u Svetom pismu, budite budni, budni budite. Ne? Da vas ne prevare i da vas ne zgaze i pregaze, znate. A i on će doći, znate, kaže Isus Krist. I poručuje ljudima, budite budni, nemojte prespavati moj dolazak, jer onda vam je kasno. Jer niko ne može preživjeti susret s Isusom Kristom, znate, ako on nije pokajao svoje grijehe. Jer samo Božje prisustvo kod grešnika izaziva to da grešnice budu spaljeni i kazna će biti, znači, vatra. Ne više voda kao za vrijeme potopa, nego vatra. Znači, svi nevjernici i nepokajani grešnici ili neraskajani grešnici bit će spaljeni. A Božji ljudi će biti spašeni. Uz one koji će biti uskrsnuti u tijelu i boravit će u nebeskom Jeruzalemu dok zemlja ne bude regenerirana i onda se zajedno s Isusom svi vraćaju na zemlju, svi uskrsnuti ljudi u tijelu i na zemlji će živjeti život vječni. To je sve ono što piše u knjizi Otkrivenja, u Svetome pismu i u Evanđeljima. Ne? Evo da još dovršim ovo. Dakle, bavarsko je redarstvo dobilo posjed zastrašujući plan o rušenju kraljevskih dvorova u Europi. Nedugo nakon toga je zaista došlo do prevrata u Parizu, to jest do revolucije protiv kraljevske vlasti i francuske države. Diktator francuske revolucije, jakobinac Maximilien de Robespierre, progonitelj kršćana, odnosno katolika, bio je mason. Diktator, bio je mason, dakle slobodni zidar. Revolucionari su se zvali jakobinci, pošto su se tajno sastajali u jednome napuštenome katoličkom samostanu Svetoga Jakova. Revolucija u Francuskoj bila je revolucija masona. Evo, postoji jedna zanimljivost iz grada Ingolstadta. Naime, na zgradi u kojoj je održano snimanje Rothschildovog reda Iluminati,
postavljena je nakon drugog svjetskog rata spomen ploča u spomenu na taj događaj, zamislite. I na sjedište iluminata od 1782. do 1785. godine, kao i navod da je nakon zabrane reda u toj zgradi postojala od 1907. godine sinagoga židovske općine Ingolstadt, spaljena u kristalnoj noći dana 9. studenog 1938. godine od strane nacionalsocijalista, koja je 1966. obnovljena, ali 1952. godine bila napuštena od strane njenih židovskih korisnika. Rothschildovi iluminati su unatoč zabrani u Bavarskoj nastavili postojati i svoje su djelovanje premjestili ne samo u Francusku za vrijeme revolucije, nego i u Italiju, Rusiju i Ameriku. Evo, i tu imamo, prepoznat ćete možda, Wolfganga Amadeusa Mozarta, on vam je bio slobodni zidar, svjetski poznati skladatelj i glazbenik izvođač, dakle, opera, koje je pisao, bio je izuzetno nadaren, znate, i bio je, imao je potporu od dvorova i tako dalje, a njegov uspjeh se ima tumačiti time što je bio slobodni zidar, inače ne bi nikada imao takav uspjeh. Svjetski slavni njemački skladatelj, izvođač ozbiljnih klasičnih glazbenih djela na temu slobodnog zidarstva, Wolfgang Amadeus Mozart iz grada Salzburga, na slici nacrtan je tako da ruku drži u kaputu kao znak prepoznavanja pripadnosti slobodnozidarskom i tajnom preratničkom pokretu. Jedno djelo koje veliča slobodno zidarstvo jeste Mozartova opera Die Zauberflöte iz 1791. godine iz doba Francuske revolucije. Vidite, još jednom da pokažem kako Mozart drži ruku u tom sakovu ili kaputu. Onda imamo Friedricha Wilhelma Nietzschea, njemačkog filozofa, pjesnika, skladatelja i klasičnog filologa, koji također drži ruku u svom kaputu. I ovdje Lenin, ali ova slika se tako ne vidi dolje, ali gore se vidi. Znači, držanje ruke na taj način, to je svojedobno bio znak masonerije. Onda je znak masonerije rukovanje, jedno specifično ime, oni neke te svoje znakove, znate. E sada, da, postoje ona slika od Ante Starčevića kako drži ruku u kaputu, ali to nije Ante Starčević, već je to Ante Starčević u jedno podmetnuta slika. To je lik jednog glumca iz Hrvatskog narodnog kazališta i to je taj čovjek tako naslikan da bi se širila kleveta kako je Ante Starčević bio slobodni zidar, što je notorna laž. On nikada nije bio član niti jedne lože, znate. On je govorio o Francuskoj revoluciji, isticao neke stvari o slobodi, znate, i tako dalje, koje su predstavljao politici Austrijskog carstva, koje je sprečavalo hrvatski narod u ostvarenju slobode, znate. Ante Starčević nije znao detalje o masoneriji, o svjetskoj masoneriji, znate. To se u to vrijeme nije tako znalo. Katolička crkva jest to osudila i Ante Starčević se toga držao, ali to nije bilo tako rasprostranjeno. I ta masonerija još nije manifestirala tako snažno svoju moć u to vrijeme da bi Ante Starčević masoneriju uzeo na zub. Za njega su protivnici bili austrijski car, znate, i Mađari koji su tlačili hrvatski narod. Iako je svjetska masonerija napadala austrijsko carstvo i austrijsku monarhiju, jer je to bila katolička monarhija, ali Ante Starčević nije napadao cara zato što je bio katolik, jer sam Ante Starčević bio katolik, ne. Znači, tu nema, kako bi rekao, tu nema nikakve poveznice, znate, u tom smislu, ne. Kažem, ta slika je podmetnuta Ante Starčević, on nije držao ruku
tako u svom džepu, a i izgled lica, to nije lice Ante Starčevića. Imamo Ante Starčevića na fotografijama kad je bio star pred njegovu smrt. Naprimjer, imamo ga ispred Starčevićog doma u Zagrebu kada je taj dom bio dovršen. Kada se on uselio u svoj dom, to su pravaši njemu njegovu kuću izgradili, a u jednoj sjedište stranke prava, ne, na današnjem trgu Ante Starčevića u Zagrebu, kraj hotela Esplanade i između hotela Esplanade i glavnog kolodvora i i parka, ne, i spomenika hrvatskome kralju Tomislavu Tatpimiroviću. I Ante Starčević potpuno drugačije izgleda, znate, ono, fizionomija lica i nos na fotografiji nego na toj umjetničkoj slici koja je podmetnuta, znate, tako da. I da to riješimo jer zli jezici, znate, tvrde da je to Ante Starčević i da je on bio mason, slobodni zidar, tako dalje. Onda moraju biti spremni, znate, navesti koju štetu je Ante Starčević onda učinio, jer masoni čine štetu naciji, ne? A on je naciju ohrabrivao da se bori za slobodu. On je govorio o identitetu hrvatskog naroda, dok masonerija nastoji uništiti identitet, razumijete? On je govorio o hrvatskoj povijesti, masonerija nastoji uništiti povijesnu istinu i stvoriti jednu lažljivu povijest, što su radili kroz komunizam. Komunisti su krivotvorili hrvatsku povijest. Ne? Pa imamo i taj jasenovački mit koji je isto krivotvorina o jedna klevete na račun hrvatskog naroda i tako dalje. Ti jadnici koji tvrde da Ante Starčević bio navodno mason, ne podastu niti jedan dokaz. A znate, ono što sam ja primijetio, malo tko ih poziva na red. Ja sam bio jedan od rijetkih koji je otvoreno rekao Natku Kovačeviću da je izdajnik što tako govori. A on je najbolji prijatelj Marka Franciškovića, znate, pa pozivam sve štovatelje i simpatizere Marka Franciškovića koji tvrde da su hrvatski domoljubi, da obrate pažnju što govori njegov prijatelj Natko Kovačević o Ante Starčeviću i o Zrinskom, znate, o, ne znam, o kralju Zvonimiru. Pa on pljuje po svim hrvatskim povijesnim ličnostima, a Marko Francišković nikada se nije ogradio od Natka Kovačevića. To puno govori o jednom i o drugome, znate. Po mojem mišljenju, jedan i drugi su ono, vrlo pokvareni. O zločinima komunizma, o partizanskim ratnim zločinima i dvojica nikad i ne kažu ništa, znate. A to je ključno, ne. I tako dalje. Hoću reći, ono, imamo mi, dakle, masonerija se duboko infiltrira u društvu, pa se predstavlja čak i kao oporba, zna predstavlja, znate, kao nekakva alternativa i tako dalje, ne. Svjetska masonerija je sigurno kriva i za ubojstvo Ante Paređeka i Blaža Krajevića. Oni su osokolili Tuđmanov režim i Franjo Tuđman je bio na vezi sa svjetskom masonerijom i to preko Henrya Kissingera s kojim je imao sastanak, znate, u Americi uoči početka rata, ne. Se ne smije izgubiti iz vida. Nama je dragi Bog pomogao da smo mi opstali, a da je bilo samo do Franje Tuđmana, otišli bismo svi k vragu za vrijeme rata i pod nož četnika, znate. E, da. I ove krvničke JNA koja je ratne zločine nad hrvatskim narodom počinila još u Drugom svjetskom ratu, ne, i u poraću, genocid. Evo, nadam se da sam u oba dijela, u prvom i drugom dijelu videa o masonima, razjasnio sam taj pojam i značenje i da sam vam uspio dočarati program i ciljeve. I to svi znamo, znate, koji smo u vjeri i koji smo patrioti, hrvatski nacionalisti ili općenito nacionalisti u svom narodu gdje živimo.
njemački nacionalisti, francuski, talijanski, tako dalje, znate. Slovenski nacionalisti, ne. I globalisti su, dakle, neprijatelji čovječanstva i vjere i nacionalne države, ne. I vidimo da su vlade u Europi podmićene od masonerije. Svi se založu za Europsku uniju koja je dijelo masona. Jer odluku o osnivanju Europske unije nije donijeta od strane političara tipa Charles de Gaulle i Konrad Adenauer, kancelar, na primjer, ne. Nego na tajnom sastanku masona u hotelu Bilderberg, ja mislim 1954. godine u Nizozemskoj, kada je odlučeno da se stvara jedna naddržava kao europska zajednica, kao zajednica za ugljen i čelik, jedna ekonomska zajednica koja će se s vremenom pretvoriti u političku zajednicu i koja će imati zajedničku valutu, dakle odluka o zajedničkoj valuti je donijeta već 1954. a tek formalno 1992. u Maastrichtu. Ne? I Republika Hrvatska je kao jedna pseudo-hrvatska država, znači jedna laživa hrvatska država, jedna zapravo socijalistička republika sa svojim komunističkim vladarima i udbašima na čelu te republike, znači u tom zvjerskom sustavu i radi u korist đavla. I to stanovništvo Hrvatske mora znati, to moraju znati i župnici, i rimokatolički svećenici, biskupi i kardinali, i hrvatski narod usmjeriti protiv svega toga, jer mi moramo osnovati hrvatsku državu, ne republiku. Republika nije nikakva država. Ona se mora zvati država i mora imati državne institucije, a ne da su i vlada, i ministarstva, i te republičke agencije, da su dionička društva s ograničenom odgovornošću, da su trgovačka društva i da je i republika trgovačko društvo sa svojim trgovačkim brojem, evidentirano u Londonu, znate, na što to liči, šta je to sve skupa. Pa to je đavolska ludnica, znate. I Europska unija i Europski parlament Europske unije priprema uvođenje digitalne valute. To je uvod u ropstvo, znate. Priprema se teren za čipiranje ljudi. Nema drugog dokaza nego čipiranje ljudi da je to đavolje djelo, znate. A to radi Europska unija. I stranke koje se zalažu za ostanak u Europskoj uniji, one se zalažu i za čipiranje, znate. One se zalažu za sve perverzije koje Europska unija nameće nama, znate. Tako da ja nemam nikakvu toleranciju prema predstavnicima stranaka u Hrvatskom saboru i prema pojedincima koji zagovaraju članstvo Europske unije, a tvrde da su hrvatski domoljubi. Jer svaki normalni čovjek će se zalagati za izlazak Hrvatska iz članstva Europske unije i NATO saveza. I NATO saveza. Jer je NATO savez pod upravom đavola. Cijeli zapad je pod upravom đavola, znate. Isto kao i komunistička Kina, ne. Isto kao i Putinova Rusija. I svugdje se uvodi digitalna valuta. Komunistička Kina je uvela digitalnu valutu još za vrijeme pandemije. Europska unija sad uvodi digitalnu valutu. To ide sada kroz Europski parlament. Putinova Rusija je donijela digitalnu valutu sad ovo ljeto. I u javnost, dakle, će biti dostupna 2025. godine. A Europska unija želi već sljedeće godine, 2024. lansirati tu digitalnu valutu, taj digitalni euro. I isto se sprema u Americi digitalni dolar. I onda, znate, kada valuta bude otišla k vragu, znači kada bude nastala hiperinflacija,
Evo, imamo digitalnu valutu, nešto fino, dobro, znate. Ne? Koja neće biti pod udarom inflacije, ne zamislite. Ali nećete nikada dobiti novac u ruke. Samo brojevi preko displeja na mobitelu. I onda vam vlada, zato što ne slušate vladu, stopira vam isplate, to jest financijske transakcije digitalne i ne možete kupiti hranu u supermarketu. Šta ćemo onda? Znate, to su teške, teške istine o kojima se u Hrvatskom saboru uopće ne raspravlja. Koja stranka govori o čipiranju ljudi, ne? Jeste čuli Domovinski pokret da to spominje? Jeste čuli Velimira Bujanca da to spominje? Jeste čuli profesora Jurčevića da o tome govori ili Karolinu Vidović Krišto? Pa oni to uopće ne spominju nikada, znate. Pa mi znamo da su četnici naši neprijatelji i veliko Srbi. To zna svaki Hrvat i ono hrvatsko dijete to zna, znate. I oni nam nisu problem. Problem su nam ovi koji su na vlasti. To je istina. Komunisti. Tipa Andrej Plenković, tipa SDP, ovci. Tipa Možemo, znate, i tak dalje. Ne? Marksisti, novinari u medijima, marksisti ti to istine, koji svaki dan pljuju po hrvatskom narodu. Ne? To su nama neprijatelji, jer su oni na, oni su lutke na koncu svjetske masonerije. I na nama je da prerežemo te konce i onda nam masoni ne mogu ništa, znate. Mogu nas jedino bombardirati tako da nahuškaju nekoga da izvrši zračni bombardman Hrvatske. Pa neka. Pa i Njemačku su bombardirali u Drugom svjetskom ratu i NDH također. I ljudi su preživjeli, ali su bili slobodni. I ponosni su bili, barem malo su bili ponosni što su se odupirali đavu, znate. U Njemačkoj su saveznici sa zemljom sravnili preko 600 gradova. Oni su bili sravnjeni kao Vukovar 18. studenog 1921. godine. Ne? I tako 600 gradova, znate. To su nepojmljive stvari, mi to ne možemo danas uopće pojmiti. Vukovar je jedini grad koji je srušen unatrag ne znam koliko stoljeća, razumijete? A Njemcima su srušili u 3 godine rata od 1962. do 1945. preko 600 gradova koji su svi bili u najmanju ruku srednjovjekovni gradovi, a jedan dio svoje podrijetlo vuku i iz antike. Znači, gradovi stari po 2000 godina. I nije ih bilo sram niti stid saveznike, te takozvane antifašiste, da su išli rušiti takva kulturna dobra praktički cijelog svijeta. Ne? Ili mostove u Firenci, nikakav problem za Amerikance da sruše ili da sruše, ne znam, samostan benediktinski na planini Monte Cassino, ne? Niti sram, niti stid ih nije bilo, znate. Ili progon katolika u Španjolskoj za vrijeme marksističke diktature 1931. kada su gorile katedrale u Španjolskoj, ne? A mi samo govorimo o tome kako su sinagoge gorile u Njemačkoj. A šta je sa katedralama i crkvama, župnim crkvama i dvorovima koji su gorili u Španjolskoj početkom 30. godina? Šta je sa crkvama koje su gorile u Rusiji za vrijeme oktobarske revolucije 1917-18. i za vrijeme građanskog rata u Rusiji? I sa crkvama koje su dinamitom dizane u zrak za vrijeme vladavine Lenjina i Stalina? I ubojstvo 50.000 pravoslavnih svećenika u Rusiji. Šta je s tim? Šta je s ubojstvom 632 katolička svećenika u NDH od strane partizana i četnika? Ne. Šta je s istrebljenjem Hrvatske pravoslavne crkve i cijelog svećenstva preko 50 svećenika
HPC-a ubijeno na čelo sa patrijarhom Germogenom. Ne. Šta je sa trovanjem i ubojstvom zagrebačkog kardinala Alojzija Stepinca? Ne. Zato je sve kriva i odgovorna svjetska masonerija, znate. I mi nju možemo pobijediti. Mi smo masone pobijedili u Oluji, jer smo pobijedili pobijenje Srbe koji su bili tako reći ispostava masonerije. Masoni su preko pobijenih Srba tukli nas Hrvate po glavi i preko Srba koji su veliko Srbi, oni žele upraviti Balkanom, to već pokušavaju 100 godina i ne uspijeva im baš, ne, zbog hrvatskog otpora, zbog otpora nas Hrvata. Dokle god je jedan jedini čovjek, neće nikada biti velike Srbije, a to znači niti vladavine masona u jugoistočnoj i srednjoj Europi. Oni mogu vladati na cijelom svijetu, ovdje neće vladati. E, to smo mi Hrvati i zato smo tako na pogazu masonerije koja nas istrebljuje preko svojih lutaka na Balkanu i u srednjoj Europi. I na daljinski upravljajući iz Brisela, ne, i iz Washingtona. Jer gledajte, Amerikanci su stvorili takozvanu Republiku Srpsku, su ju amenovali, ne. Stvorili svoje pobunjenje Srbi, naravno, ne, ali uz dozvolu i uz blagoslov svjetske masonerije, ne. To su bili svi oni diplomati, pregovarači Europske unije i Amerike, ne. Pa sve masoni, čujte, ne. Masoni svi do jednoga, od Karla Bilta do onog američkog diplomata Cyrusa Vansa, koji je bio slobodni zidar. Ne? Onda ovi engleski diplomati, kako su se sve zvali. Sve znate, ti lordovi su bili masoni. Ne? Nisu oni kršćani bili, nego masoni, čujte. Ne? I umjesto da se uopće ne pregovara s masonima, znači što bismo mi katolici pregovarali s masonima, ko su oni, znate. Marš od nas, ne? Ne, Tuđman sve njih ugošćuje u Banskim dvorima. Sve do jednoga, znate. I Slobodan Milošević također. E, to vam je to, znate. Evo, poštovani gledatelji, nadam se da su vam ova informacija zaista korisna bila. Za vaš život, za borbu, za vašu borbu, za slobodu i vaš opstanak. Za našu borbu, za slobodu i naš opstanak. I pritisnite zvono, postanite pretplatnik, besplatni, znate. Dobivajte obavijesti o novim videima. Kao što vidite, na ovom kanalu je uvijek vruće i zanimljivo. I nema veze, znate, što imamo samo 2000 pretplatnika. To smo nedavno prešli, to možemo biti zadovoljni. Idemo se prema 3000. Jer bi tu trebalo biti, na primjer, najmanje 30.000. A po mojoj procjeni preko 50.000 u svakom slučaju, ali nemam, znate. Imate one true crime emisije, ne, gdje se govori, na primjer, o nekakvim kriminalističkim slučajima, zločinima, pa tu ima ono kanal ili vlasnik kanala, vodite kanala, preko 100.000 pretplatnika, znate. A ovo što ja govorim je 1000 puta važnije od informacija sa takvih kanala, na primjer, znate. Ono je show, ono je zabava, a ovdje vam je krvava istina, znate, ovdje vam je krvava istina, ono, jer borit ćemo se, imat ćemo krvave gaće, ali ćemo pobijediti masona, ja vam kažem, ako mi to želimo, ne. Ako vjerujemo čvrsto u Boga, Bog je na našoj strani i mi ćemo pobijediti masone. I crkva će triumfirati, katolička crkva. Sad izgleda da se nalazi na ivici ponora, znate. I možda će i otići u ponor, ali ona neće nikada biti savladana, jer je to obećanje Isusa Krista. I crkva će triumfirati. Možda ćemo mi proći kroz treći svjetski rat, možda ćemo mi to sad i doživjeti u sljedećih nekoliko godina, znate. Ali će nakon toga biti izvjesno vrijeme mira i možda će baš Njemačka izaći kao pobjednik istog trećeg svjetskog rata i diktirati mir u Europi, znate, i na svijetu.
a gubitnici će biti Amerika, Engleska i Rusija. Ne? Ali će Rusija doživjeti obraćenje i to će dovesti do njene regeneracije, opet će postati Rusko carstvo, pošteno, znate, kršćanska država, kako dragi Bog zapovjeda. I možda će čovječanstvo živjeti nekoliko desetljeća možda u miru, ili u najmanju ruku barem nekoliko godina, gdje se onda može pripremiti za posljednje finalne događaje u posljednje vremena koje su opisani u Svetome pismu. Evo, toliko od mene, poštovani gledatelji. Hvala vam na pažnji. Doviđenje, neka vas blagoslovi, čuva dragi Bog, naš stvoritelj. Slava mu.